Dario, nakon niza uspješnih rezultata i pobjeda Rijeke, kakav je osjećaj ovako malo družiti se van travnjaka sa svojim igračima, ali i sa ljudima koji žive uz ovaj klub? Pa evo, mislim, kao ekipa družimo svaki dan i izlazimo zajedno i stvara smo jedna klapa, tako da ništa, ovo nastavljamo večeras. Sigurno da je lijepo na ovakvom jednom mjestu vidjeti sve zaposlenike kluba i prijatelje. Tako da bit će jedna ugodna večer i drago nam je svima što smo tu. Sigurno da ovo je jedan lijep događaj za nas i drago mi je da se ta tradicija nastavlja. Evo, i mislim, stvarno jedna lijepa priredba i gesta. I s obzirom sve u redu, ćemo te vidjeti uskoro. Pa ide na bolje, mislim da će biti još par dana pauze, ali mislim za novu polusezonu ću biti spreman. What are you drinking? Gin ton. Gin. Why? Because it was the first drink that came to us. But after I find champagne. I want caipirinha. Where is caipirinha? but we drink only one, two, not for get drunk. How do you like this evening? This evening, yeah. Looks very nice. For me, it's the first time that I come here because I only come in January. But it's beautiful and looks very nice. Jedna lijepa prigoda i tradicija koja se održava svake godine i izuzetno mi je drago da uz nas igrače, da svi ostali pripadnici kluba i simpatizeri smo se okupili na ovakvom jednom mjestu, da proslavimo na neki način sve uspjehe kluba koje su izbivale proteklih godina i također da obilježimo i ukažemo napredak koji će biti sigurno u sljedećim godinama. Mislim da je jako lijepo, baš je lijepa atmosfera ovdje, sad ima još uskoro i bit će Božić i mislim sad malo i prije zadnje utakmice da se tako družimo, baš je lijepo.